U današnjem videu pogledajmo jedan trik kojeg sam naučio od jednog starog mehaničara. Evo o čemu se radi. Ako želite, na primjer, doći do nekakvog teško dostupnog mjesta, a treba vam matica koja ne ispada sa ključa, evo način da to napravite, vrlo jednostavan je. Zalijepite ovako traku i traka će držati maticu koja ne može ispasti. Dok ne zavidate vija kunju, na primjer. Tako da je to jedan zgodan mali trik za teško dostupna mjesta, na primjer ispod motora, ako trebate kontru držati, ovaj trik će vam dobro doći. Ne mora biti siva traka, može biti na primjer izolir traka, samo je bitno da je matica čista i da je ključ čist. Eto, toliko od mene, ako niste, pretplatite se naravno. Hvala što ste gledali ovaj video i do sljedećeg videa, pozdrav!